U svom trećem susretu nešto više od godinu dana, Donald Trump i Kim Jong-un sastali su se na području koje je podijelilo poluotok završetkom rata u Koreji 1953. godine. Kritičari su opisali ovaj susret kao političko kazalište, dok drugi kažu da bi to moglo stvoriti prizor za buduće razgovore. Svijet gleda i ovaj susret je vrlo važan, a i mjesto ovog susreta je posebno, zbog čega privlači pažnju mnogih ljudi. Da nije izvrsnog odnosa između nas dvojice, ne bi bilo moguće sastati se sada. Čujete moć tog glasa. Niko prije nije čuo taj glas. On nema konferencije za medije u slučaju da to niste znali. A ovo je poseban trenutak, kao što je predsjednik Moon rekao, ovo je historijski trenutak i želim se zahvaliti na ovom susretu. Južnokorejski predsjednik Moon Jae-in pridružio se dvojici čelnika nakon njihovog rukovanja. Uoči sastanka Trumpa i Kima, južnokorejski predsjednik iskazao značaj ove povijesne posjete. To bi bila značajna prekretnica u procesu postizanja kompletne denuklearizacije i trajnog mira na korejskom poluostrvu. Trump je također kazao da će pozvati Kima da posjeti Bijelu kuću, nakon što je Kim sam prešao liniju razgraničenja i ušao u Južnu Koreju. On je istaknuo da je dalje dug put do postizanja sporazuma koji će okončati sjevernokorejski nuklearni program u zamjenu za okončanje sankcija i trajni mir na korejskom poluotoku.